Nakon prvog kruga glasovanja između šest kandidata, od 23 glasa članova Senata nitko nije dobio potrebnu nadpolovičnu većinu glasova. U drugi izborni krug sa po 8 glasova svaki ušli su Snježana Prijić Samardžija i Zlatan Car. Rezultat je bio 14 glasova za Prijić Samardžiju i 9 za Cara. Kao što sam rekla u svome programu, ne smijemo posustajati u našoj vjeri u znanost i obrazovanje, da znanost i obrazovanje jedino može učiniti svijet boljim. Ne smijemo posustajati u našoj nadi da čineći dobre stvari jednog dana ćemo uistinu ubirati plodove našega rada unatoč svemu, unatoč svim preprekama. Posljednji dani kampanje nisu bili ugodni za Prijić Samardžiju. Upitana za komentar javnog istupa anonimne grupe takozvanih akademskih građana koji su, kažu, htjeli spriječiti posrbljavanje Riječkog sveučilišta, kaže da želi gledati samo naprijed. Nije bilo ugodno, moram priznati, bilo je neočekivano. Očekivala sam sučeljavanje programa, ideja. Naravno da smo za pluralizam, ne možemo svi misliti isto, niti trebamo misliti svi isto, jer upravo je pluralizam i bogatstvo. U raspravi je bogatstvo. Uistinu želim zaboraviti neke stvari koje su se događale. Mislim da su nedostojne akademske zajednice. Još uvijek aktualni rektor Pero Lučin smatra da izbor rektorice jamči provedbu strategije razvoja sveučilišta. Članovi Senata su se opredijelili za kontinuitet razvoja sveučilišta. Svi dobro znamo da je sveučilište u velikom zamahu. Imali smo dva kandidata u zadnjem krugu iz postojeće uprave, odnosno dva prorektora sveučilišta. 14. rektorica Riječkog sveučilišta po redu, druga žena nakon Katice Ivanišević, na svoju će dužnost stupiti 27. travnja.